Sam skršio, mislim da je to krženje. Ne, to je poziv svim hrvatskim ljudima da izađu nove izbore u što većem broju i da se otarasimo Plenkovića i njegovog kartela. Plenković, Ćorić i ta cijela ekipa i Butković, sad mogu i njega spomenuti, su ljudi koji su umreženi na, ne samo pljački, nego na moralnom ponižavanju hrvatskih ljudi. Sve ovo što gledamo je za nevjerovati. Plenković je nije odgovorio, niti će odgovoriti i ne očekujem da odgovori, to će morati raspetljavati netko drugi nakon izbora. Na kraju, mislim, pogodovao, odnosno naštimavao cijeli niz kriminalnih radnji. To je možda u početku bilo nejasno, ali sad je potpuno jasno. Niti tko ne odgovara za to, dakle, svakoga se štiti. Nestaju milijuni eura koji se izvlače iz firmi u kojima država ima neki udio. Tako da Plenković na ovaj jedan nasilan način više neće voditi Hrvatsku. Tu sam, ako mogu, okupiti one koji se međusobno razlikuju. Stranke koje se međusobno razlikuju, ali imaju jedno zajedničko. To je ono što HDZ nema. A to zajedničko je da nisu zaprljane vlašću, da nisu pljačkali, da nisu ponižavali hrvatske ljude, da nisu radili budale i glupače od njih. To je ono što HDZ radi svakog dana. Mi smo socijalni slučaj Europe, mi smo na samom začelju ili tik iznad samog začelja Europske unije. Ništa se nije promijenilo, zemlja je moralno devastirana. A da sam ranije znao, možda bi postupio i drugčije. Plenković. Da sam ranije znao da je ovaj, da je turudiš takav, čekaj, pa ti si znao prije početka rasprave u Saboru. To si definitivno znao. Mogu si znati mjesec dana ranije, ali znao si tjedan dana ranije. Dakle, prije nego što je Sabor o tome odlučio, pa zašto nisi onda zaustavio proces? Dakle, to se promijenilo. Koja ste televizija? N1. To se promijenilo. Ja sam krenuo u dobroj vjeri, kao što svaki normalan, ono, evolucijski zreo homo sapiens ide prema drugom ljudskom biću. Probaš surađivati. Jer ova cijela civilizacija je nastala na pokušaju